bolji što ih imamo, kako ih imamo, kako mi ste imamo? Pa imate 4 prestica, minimum. Pa dobro, stara prestica, da ne pomeram. Na koja 4 mislite? Na ova zadnja 4, što sad igra zadnju utakmicu. Znači, jednog smo doveli, to kupili smo, doveli smo Bataka, afirmisano igrača, a ta trojica su postali reprezentativci radeći i trenirajući u Mogrenu. Pa to je nesporno, ja samo pričam što je trenutno stane. Pa znamo, što nisu iz drugih klubova.